Dva dana nakon krvavog sukoba u Ateni na veći Ajka raspravljali su o dolasku BBB-ovaca, Tušem i preminulom Mihalsu, imali smo uvid u njihove razgovore. Raspravljalo se i kako je došlo do toga da Ajekovci nisu uspjeli razbiti Bad Blue Boyse, ali i kako je tekla cijela priprema za Tušem koja je bila dogovorena. Ajekovim huliganima zasmetilo što nisu dominirali na svojem terenu. Osramotili smo se, ispali smo idioti jer su nas natjerali u bijeg. Raspravljalo se i o Hrvatima koji su završili u grčkim zatvorima. Za njih se pričali su na sastanku sprema odmazda. Ženi koja je kod Perušića bacila na Rodniće u bunari je određen jednomjesečni pritvor zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke. Ne znamo ništa o njima, žena je mlada. Kada je prvi put ostala trudna, napustila je drugi razred srednje škole, udala se i imaju još jedno dijete. Za treću trudnoću nisam niti znala, s nikim iz grada se nisu družili, govori nam susjeda. Suprug osumnjičene žene i njena djeca su se nakon šokantnog otkrića iselili iz stana. U Rovinju su uhvatili pedofila iz Kanade. Snimao je djecu u kampu kamerom skrivenom u termosici. Njegovo ponašanje pobudilo je sumnju kod gostiju da snima djecu, a kada su mu prišli, muškarac se počeo bježati. Pronašli su mu mobitel i kameru koja je bila sakrivena u termos boci te inkriminirajući sadržaj.